Zelena rijeka, izgubljeni grad. Neretva, izletnički raj. Rijetko je koji dio Europe nalik dolini Neretve. Ovo je najveća delta i najprostraniji močvarni kraj u obalnom dijelu Hrvatske i jedna od najbolje očuvanih močvara u Europi. Prostor velike biološke raznolikosti koji je još uvijek nedovoljno istražen. Na ovom području veliki je broj rijetkih i endemskih bioloških vrsta, posebno ptica močvarica. Turistima se u posljednje vrijeme organizira zanimljiva vožnja neretvanskim lađama, posjet ornitološkoj zbirci te arheološkim lokalitetima u današnjem Svetom Vidu, antičkoj Naroni, koja je zbog porasta razine mora većim dijelom pod vodom. Malo se zna da ovdje, samo 2 metra pod vodom, leži izgubljeni grad. Arheolozi još istražuju povijest ovog više od 2000 godina starog antičkog grada, koji je nekoć bio važna spona Sredozemlja i kontinentalnog dijela jugoistočne Europe. Iliri, stari Grci, Rimljani i kasniji slavenski doseljenici utkali su svoje tragove u kamenu koji nam danas govori o teškim, ali i o slavnim vremenima. Nakon posjeta arheološkom muzeju plovi se rijekom Norin kroz netaknutu prirodu i to autohtonim plovilom, neretvanskom lađom. Slavu Bogu za žulje i trude, vice tvoje što Neretvom veslaju, na ponos sebi i svome kraju. Vice tvoje što Neretvom veslaju, na ponos sebi i svome kraju. Momići moji, misto si malo, sve si mi bilo i sve ostalo. U tebi dom i sva lipota, u tebi škrapa bilo mog života. Nije te Norin, osoje čuva, osmih nevera, oluja i bura. Lađa ka znamen, ribara težaka, a tica ka stina, junak do junaka. Malo je predjela na zemlji koji su kao ovdje sačuvali jedinstvo suživota čovjeka i prirode. Mjesto si malo, sve si mi bilo i sve ostalo. U tebi dom i sva lipota, u tebi škrapa brilo mog života. Nije te Norin, osoje čuva, od svih nevera, oluja. Delta Neretve postaje tako pravo otkriće i poslastica za brojne turiste iz raznih krajeva svijeta, pogotovo zato što je broj posjetitelja ovom jedinstvenom lokalitetu ograničen. Poseban doživljaj je piknik, na kojem se nude specijaliteti dalmatinske kuhinje. Usred močvare, na zelenoj oazi, posjetiteljima se nude domaća jela i pića. Gospe Fatimske zvona te bude, u slavu Bogu za žulje i trude. Vice tvoje što Neretvom veslaju, na ponos sebi i svome kraju.
provezite se i vi u tradicionalnom neretvanskom plovilu kroz stotine kanala i zavirite u netaknuto srce neretvanske močvare. Plovite putevima koji su stoljećima prije plovili težaci, antički trgovci i gusari. Ovo je izlet za ljubitelje prirode gdje ćete doživjeti ljepote obale, planina te prekrasne delte rijeke Neretve. Nakon odmora i zakuske, usred močvare, izlet se nastavlja rijekom Norin do ušća Neretve i zatim do kule Norinske, koju je sagradila nekoć moćna Venecija radi obrane od Turaka. Odatle se Norinskom rijekom lađe vraćaju u Momiće do restorana Lopoč. Se gostima nude na daleko poznata domaća neretvanska jela, kao na primjer neretvanski brodet od jegulja i žaba, te pića proizvedena u dolini Neretve. Blizina mora, obilje vode i povoljna klima daju ovom kraju bogatstvo ljepote koju kao da sve više zaboravljamo. Ljepote s kojom bi se trebali više družiti, ali istovremeno je i čuvati.